Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja u nazočnosti predsjednika vlade Herceg-Bosanske županije Draška Dalića potpisao je ugovor o izradi idejnog rješenja sa studijom izvodivosti za održivo korištenje vodnih resursa sliva Cetin u svrhu poboljšanja zaštite od poplava i navodnjavanja u Sinjskom polju te dodatnom proizvodnjom električne energije u slivu rijeke Cetine. Riječ je o projektu teškom više od 3 milijuna kuna. Ovim projektom riješit će se sustav odvodnje, navodnjavanja i melioracije Sinjskog polja, površine 480 hektara, čime će se stvoriti uvjeti za proizvodnju ekohrane, kao i obrane poljoprivrednih površina od poplava, kazao je župan te nastavio. Značaj ovog integriranog projekta odvodnjavanja i navodnjavanja Sinjskog polja, izgradnje hidrocentrale Korita u općini Otok kao integralnog projekta je od ogromnog značenja ne samo za Cetinsku krajinu i za našu županiju, već i za cijelu Hrvatsku. Riječ je znači o podizanju poljoprivredne proizvodnje u Sinjskom polju, isto tako i o podizanju proizvodnje električne energije u slivu rijeke Cetine. Sastavni dio projekta je i planiranje izgradnje reverzibilne hidroelektrane Korita. Integriranim projektom regulira se i sliv voda u Livanjskom polju, razina akumulacije na Buškom jezeru, a sve skupa u cilju održivog upravljanja sliva rijeke Cetine i voda Livanjskog polja. Jer nam je poznato znači da Republika Hrvatska ima visoke deficite i kad je u pitanju znači uvoz, odnosno izvoz hrane, da Hrvatska uvozi gotovo 7 milijardi kuna godišnje hrane više nego što izveze, ali isto tako da Hrvatska uvozi sve vidove energenata, pa tako i električnu energiju, i na ovaj način mislim da najbolje smanjujemo, rekao bih, te državne deficite. Potpisivanje ovog ugovora nije samo značajno za Splitsko-dalmatinsku županiju, već i za cijelu Hrvatsku, te susjednu Herceg-Bosansku županiju. Vidjet ćemo izravnu korist kroz razvoj poljoprivrede na način da će naša kraška polja koja mi imamo na tom prostoru, a to su Livensko, Grahovsko, Glamočko i Duvanjsko, na jedan način omogućiti da ta polja se privedu kulturi. Mi sada na tom prostoru imamo veliki problema i sa viškom vode, a i sa manjkom vode. Ovo što je rekao župan za Sinjsko polje vrijedi i za naša kraška polja, pa se nadamo da ćemo kroz ovaj projekat na jedan način omogućiti razvoj poljoprivrede na tom prostoru, a vezano i za samu poljoprivredu i razvoj prehrambene industrije. Do 2020. godine predviđa se da bi trebala biti gotova idejna rješenja. Negdje 2,5 godine da bismo radili na idejnim projektima, ishođenju lokacijskih dozvola, izradi glavnih projekata, ishođenju građevinske dozvole, a 2021. očekujemo znači konkretnu izgradnju ovih važnih objekata, i to uz manje više potporu, onom najvećem dijelu potporu iz sredstava Europske unije. Svjedoci smo da veliki dio Sinjskog polja nije obrađen. Ovim sustavom za navodnjavanje i odvodnjavanje motivirali bi ljude da povećaju proizvodnju, zaključio je župan. Starogradsko polje predstavlja živući prirodni povijesno-kulturni rezervat iznimno značajan kao povijesno-društveni fakt otoka Hvara. Kao takav je prepoznat upisan u Registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Parcelacija Starogradskog polja predstavlja jedno od remek dijela grčke kulture na Sredozemlju. Usprkos povijesnim događanjima kao i višestrukim kasnijim podjelama zemljišta unutar polja, njegova osnovna struktura zadana grčkom parcelizacijom prije 2400 godina ostala je gotovo netaknuta. Ministrica kulture najavila je revitalizaciju Starogradskog polja kako bi se iskoristile gospodarske mogućnosti tog područja. Promjene u znanstvenom promišljanju Agera nastupaju početkom 1980-ih, kada započinje serija međunarodnih projekata koja je trajala do 2008. godine. Ti su projekti nedvojbeno pokazali da se u Starogradskom polju nalazi najbolje sačuvana antička grčka podjela zemljišta i dali veliki doprinos uvrštavanju Starogradskog polja na UNESCO potpis svjetske baštine. Riječ je znači o UNESCO zaštićenom polju, gdje je namjera znači da se samo polje što više približi ne samo domaćim posjetiteljima, već posebice i stranim turistima koji su željni znači UNESCO-ovih kulturnih dobara, i slijedom toga imamo evo i dolazak stranih gostiju i tijekom jeseni i zime na grad Hvar. Radi se o jednom vrlo važnom resursu ne samo za to Hvar, nego za
kompletnu županiju. Nažalost, tu dosta dugo tapkamo na mjestu, dosta dugo vremena ne izvlači se nikakav benefit iz toga, iako iz godine u godinu se više i više turista posjećuje Ager, ali mi smo nespremni, nemamo ni centar za informiranje, nemamo, i tako da je ohrabrila nas je dolazak ministrice. Ministrica kulture je prva nakon nekoliko svojih prethodnika prepoznala važnost i potencijal ovog povijesnog lokaliteta. Željeli smo se i kroz ovakav izravni razgovor informirati o planovima grada Starih grada, naravno i općine Jelsa i agencije koja je osnovana tada kada je lokalitet upisan na popis svjetske baštine, upravo s ciljem promocije različitog tipa aktivnosti vezano uz očuvanje polja, revitalizaciju, ali i poticanje gospodarskog iskorištavanja tog doista velikog potencijala. Projekt je na dobrom putu i odobreno je 20 milijuna kuna za projektnu dokumentaciju, a očekuje se kako će Europa financirati 80% ukupnog projekta. Već smo i dobili, znači, administrativnu provjeru druge razine od strane Ministarstva regionalnog razvoja, što upućuje na to da smo dobro složili taj projekt i da je vrlo izgledno, znači da ćemo dobiti nekih 2,5 milijuna kuna za projektnu dokumentaciju, i što dalje upućuje na činjenicu da imamo isto tako i ozbiljne šanse i dobiti sredstva poslije za samu komunalnu infrastrukturu. U okviru Vlade Republike Hrvatske obavili smo već niz razgovora s Ministarstvom poljoprivrede, Ministarstvom turizma i regionalnog razvoja i spremni smo se puno aktivnije uključiti nego što je do sada bio slučaj. Nakon sastanka poslana je poruka Hvaranima i Jelšanima. Ja bih možda uputio nakon ovog sastanka jednu poruku o lokalnom stanovništvu. Ager i zaštita Agera djeluje, odnosno njima u njihovim očima, do sada bio jedan veliki teret koji im je možda smetao iz razno raznih razloga, iz razloga što eto nisu mogli raditi ono što je nekad rađeno, i zaštita im je oduzela ta njihova samovoljno uzeta prava. To nije dobro, moraju shvatiti da zapravo zaštita Agera može cijelom stanovništvu donijeti nekakav benefit. Tu je mogućnost jednog održivog razvoja, dugoročnog razvoja, situacija u kojoj već danas posjetitelji dolaze tijekom godine, tijekom cijele godine, i mislimo da je to jedna prilika koju otok Hvar, a posebno Stari grad Jelsa i agencija ne smiju propustiti. Iako je nestrpljivost Jelšana i Hvarana potpuno razumljiva, jer se u 9 godina od kada je Ager uvršten među UNESCO-ve lokalitete nije dogodilo ništa, poruka sa sastanka u županiji možda konačno znači kako će Starogradsko polje dosegnuti svoj puni potencijal. Nakon petogodišnjeg rada predstavnici lokalne akcijske grupe Mareta zajedno s članovima jedinica lokalne samouprave te predstavnicima gospodarskog i civilnog sektora potpisali su ugovor o raspodjeli više od 7 milijuna kuna iz proračuna Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. Tijekom 2016. godine zajedničkim naporima izrađena je lokalna razvojna strategija Laga Mareta za razdoblje do 2020. godine, na temelju koje su osigurana ova sredstva. Rezultat je to petogodišnjeg rada članova Lag Mareta zajedno sa članovima jedinica lokalnih samouprava te predstavnicima gospodarskog i civilnog sektora. Riječ je o općini Preko, općini Kali i općini Kukljica koji se nalaze na Dugom otoku, na otoku Ugljanu, pardon, općini Sali koja obuhvaća Dugi otok, 7 otoka grada Zadra, znači Molat, Ist, Silba, Premuda, Olib, Rava i Iž, i na priobalju Petrčane, Kožina, isto od grada Zadra, i općina Privlaka i grad Nin. Riječ je o sredstvima iz programa ruralnog razvoja koja su namijenjena za decentraliziranu potporu lokalnom razvoju i ruralnim sredinama. Stvar je u tome da na taj način lokalne akcijske grupe znači usmjeravaju jedan dio sredstva programa ruralnog razvoja. To su sredstva koja dolaze iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj,
Tako da se pokušaju, znači, pokriti što više baš lokalnih potreba u, ne samo u poljoprivredi, nego i općenito razvoju ruralnog prostora. Lag Mareta raspisivat će natječaj isključivo za dionike na području Laga u ukupnom iznosu do 5.374.429,20 kuna. A kako je određeno tijekom izrade lokalne razvojne strategije Laga, financirat će se projekti modernizacije i opremanja poljoprivrednih gospodarstava, nepoljoprivredne djelatnosti poput ruralnog turizma, pružanja usluga i prerada proizvoda, zatim obnova i izgradnja male ruralne infrastrukture, ulaganja u očuvanje bioraznolikosti na poljoprivrednom zemljištu poput obnove lokvi i suhozida, uređenje i opremanje šumskih puteva te organizacija kratkih lanaca opskrbe lokalnim proizvodima na području Laga. Osnovni uvjeti i aktivnosti su identični kao i na nacionalnom natječaju. Ono što je pozitivno su kriteriji odabira projekata, gdje smo mi mogli potpuno svoje kriterije staviti, znači ne ovisimo o nekakvim indeksima razvijenosti, što je često uvjet i takve nekakve druge stvari. Znači, osnovni uvjeti i aktivnosti po državnim pravilima, kriteriji odabira po našim pravilima. Prvi natječaj će biti raspisani ove godine i raspisivat će se sve do 2020. godine. Dodatnih 268.724,61 kuna osigurano je za projekte suradnje između Laga Mareta te drugih lagova u Hrvatskoj i zemljama Europske unije. Nezavisna lista Josipa Berketa za kaštelansku gradonačelnicu podržat će Mostovu kandidatkinju kaštelansku stomatologinju Milju Baldić-Lukšić. U minutama smo posvećenim predstojećim lokalnim izborima. Stomatologinja Milija Baldić-Lukšić, kandidatkinja je Mosta i nezavisne liste Josipa Berketa za gradonačelnicu grada Kaštela na nadolazećim lokalnim izborima. Osnivač nezavisne liste Josip Berket nije govorio o programskim značajkama, već su za sada najavili suradnju s Mostom kroz timski rad. Naša nezavisna lista ovaj put ide uz podršku Mosta, platforme Mosta. Vi znate da smo na ovim prošlim izborima državnim u dva puta bili nekako koordinirali zajedno cijelu priču i mi smo u ovom gradu podržavali Most i bili zajedno, a doktorica Milija je bila na listi Mosta za Hrvatski sabor. Ja ću dati sve od sebe i nadam se da ćemo timski odraditi jedan dobar posao. Zašto sam se angažirala? Pa do sada sam uvijek bila angažirana za parlamentarne izbore, ovo mi je prvi put i sad imam najveću tremu za lokalne izbore. Vjerojatno zato što vam je najteže u svome mistu, pošto sam ja kaštelanka iz Kaštel Staroga i najgore vam je i najteže odraditi posao za svoje mjesto, a ja ću se truditi da dam svoj maksimum. Upitana za razloge zbog kojih se prihvatila kandidature, doktorica Milija Baldić-Lukšić odgovara. Pa prihvatila sam zato što želim da građani, i moji svi su građani grada Kaštela, da im se standard poboljša i ono u čemu sam, recimo, mogu dati svoj doprinos, to je zdravstvena zaštita. Osim zdravstvene zaštite, tu je socijalna skrb, tu je obrazovanje, tu je školstvo, a sve drugo ću prepustiti svojim kolegama da odradimo timski na svim poljima što se tiče lokalne samouprave. Mi imamo jedan problem u nezavisnim listama i u Mostu, pretpostavljam, da ako hoćete dovjeti na listu i neko ko će eventualno ući u vlast, ljude koji su već napravili svoje karijere, teško im se toga odreći. Jako je se teško, to morate razumjeti da se teško tog odreći i onda morate imati puno hrabre i morate ih zapravo animirati da se nešto može napraviti. Niko neće ući ovu priču. Ja kad sam prvi pušao i svi mi skupa, iako nas je malo smirilo i vidjeli se da ne može baš sve što misliš, ali vam je jako teško uzeti ljude iz profesionalne karijere i staviti u javnu upravu, treba da sve od sebe, treba ići na manju plaću. Bivši kaštelanski gradonačelnik Josip Berket sada se nalazi u opoziciji, a u aktualnom gradskom vijeću ima 7 vijećničkih mjesta. Evo i njegovih razloga zbog čega nije istaknuo svoju kandidaturu u utrci za gradonačelničkom foteljom. Razlog je što ja mislim da će doktorica, ako postane gradonačelnica, to napravi bolje od mene.
to je glavni razlog. Ja mislim da sam ja dva puta to pokušao, jedan put smo uspjeli, drugi put su građani izabrali gospodina Udovičića s pravom, mi ćemo sad iskomunicirati što je bilo krivo, ali nije razlog da ja sad ne idem, ja imam sada, da prostite, 62 godine i mislim da je vrijeme da napravimo nekakvu promjenu, osim toga što se u međuvremenu dogodio i Most. Doktorica Milija Baldić-Lukšić namjerava se angažirati u podizanju standarda građana, posebice u zdravstvenoj zaštiti, socijali i obrazovanju. Nositelj nezavisne liste Josip Berket istaknuo je važnost rješavanja komunalnih i infrastrukturnih problema koji će naći važno mjesto u programu koji tek trebaju početi predstavljati. Rektor Sveučilišta u Splitu i dekan Splitskog medicinskog fakulteta potpisali su ugovore o suradnji s predstavnicima 15 privatnih ordinacija koje će postati novim nastavnim bazama studija dentalne medicine Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Splitu. 15 privatnih ordinacija dentalne medicine postaće nove nastavne baze za najbolje studente. Potpisivanjem ugovora između Sveučilišta u Splitu, Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije, Medicinskog fakulteta i privatnih ordinacija, studentima će se omogućiti obavljanje kvalitetne stručne prakse, dok će ordinacijama dentalne medicine otvoriti mogućnost odabira kvalitetnijih i stručnih kadrova. To je jedan dualni koncept visokoškolskog obrazovanja gdje jedan dio učite na sveučilištu, jedan dio u praksi u nastavnoj bazi i to je način lakšeg povezivanja, bržeg učenja i kvalitetnije budućih stručnjaka. Znači mi trebamo razvijati kod njih znanstvenu komponentu, nastavnu, dakle da oni znaju i prezentira svoje znanje, ali s druge strane i ovu stručnu koju često zanemarujemo i u svim našim anketama studenti su napisali što više prakse i bili su s njom najviše zadovoljni. Ovaj čas imamo 18 radilišta koji su spremni biti naše nastavne baze pod ovim uvjetima koje je fakultet ponudio i s kojima su se oni rado složili. Tako da je to zaista jedna dobra situacija u kojoj se širi kadrovska osnova i prostorna za studij dentalne medicine. Pored znanja u dentalnoj medicini su najvažnije kliničke vještine, dakle rad rukama. Zato je Sveučilište u Splitu razvilo koncept dualnog visokoškolskog obrazovanja. Ovaj sustav koji je sad predviđen i planiran ovako osigurava maksimalnu učinkovitost, dakle jedan mentor na jednog studenta. To je nešto najbolje na svijetu što može biti i sa što više mogućnošću praktičnog rada samog studenta. Koliko će oni imati više prakse u odnosu na dosadašnje? Pa odnosu na dosadašnje širi se broj, dakle radilišta na kojima mogu biti. Mi imamo glavnu nastavnu bazu, to je stomatološka poliklinika koja i dalje ostaje naša glavna nastavna baza. Međutim, ovim dobivamo dvostruko veći kapacitet zapravo i broj radilišta, tako da ćemo omogućiti studentima i rotacije što veće, jer suštinska vrijednost ovoga je da student se upozna što više s praksom, s praktičnim mjestima, sa mjestima budućeg rada. I idealno bi bilo da jedan student rotira kroz nekoliko radilišta. Nama je bitno da student ima benefit i da mi u jednom srazu nastavne baze sa sveučilištem i fakultetima raste njihova prvo oni vide kvalitetan kadar, vide kvalitetne studente, a s druge strane kroz diplomske mogu rješavati neke svoje tehnološke probleme. Inače se ovakva praksa provodi u stomatološkim ordinacijama unutar doma zdravlja, a sada su se toj priči priključili i privatnici. Naprosto to je jedan pravni okvir koji onda dozvoljava da se i stomatologija formalno može odvijati i u našim ambulantama. Ja sam ujedno i pročelnik obiteljske medicine na Medicinskom fakultetu i to smo mi davno, davno napravili. Što hoće reći da to što neko ima privatnu ordinaciju, što će danas oni formalno potpisati, ili su u domu zdravlja, za nas nema nikakve veze. Ja kad pročelnik organiziram nastavu, onda se to radi na način da mi nađemo one koji su najkvalitetniji sa najboljim ordinacijama i tamo pošaljemo studente. Hvala ti Bože, sad ćemo to napraviti za stomatologiju. Ovi potpisi danas su poticaj da i pedijatri i ginekolozi iz primarne zdravstvene zaštite budu uključeni u taj dio nastave. Izuzetno mi je drago da će liječnici dentalne medicine biti uključeni u ovaj proces, da se i dentalna medicina u ovom formalnom dijelu priključi procesu nastave, zaključio je Petric.
Rekordan broj mažoretkinja okupio se na regionalnom prvenstvu u Imotskom. Bile su to kvalifikacije za državno prvenstvo koje će se u svibnju održati u Svetom Ivanu Zelini. S mažoretkinjama u Imotskom družio se naš dopisnik Mio Zidar. Na prvenstvu su nastupili organizatorice manifestacije mažoretkinje grada Imotskoga te mažoretkinje Poreča, Pazina, Splita, Trilja, Vodica, Crikvenice i Halubajke Viškovo. 95 izvedbi uz show program obilježilo je natjecateljski dan u Imotskom. Solo formacije to je po jedna natjecateljica ili natjecatelj, duo, trio to su dva ili tri iste kategorije, mini formacije su grupe od 4 do 7 djevojčica ili dječaka i velike formacije su od 8 do 25. U kategorijama štap, pompon, miks, baton flag i zastave. 2010. godine pokrenute su mažoretkinje u Imotskom. Od samo nekoliko cura koje su sudjelovale, Imoćanke su došle do toga da su među najbrojnijima u Hrvatskoj. Znači, nije bilo puno cura, možda jedno 10, i tih 10 su stvarno ostali vjerni do kraja. Znači, dan danas su tu, one su krenile kao kadetkinje, sad su već seniorke. Prate me svih tih 7 godina od kad radim, u početku je stvarno bilo teško, bilo nas je malo, nismo imali praktički, ja dolazim iz Splita, nisam imala za gorivo, bilo je grozno, 5 godina je bilo tako. 2016. godine nam se stvarno naš trud isplatio, krenili smo sa novim upisima, samo su mažoretkinje stizale i evo danas, zahvaljujući tom mom upornom radu, nas ima 62. Svake godine sa svakog natjecanja se donesu respektabilne nagrade, bilo to sa božićnog nastupa u Beču i u Crnoj Gori, Crikvenici, u Zagrebu. Sa svakom su naše polučile vrlo velike i jako dobre rezultate. I kao jedna kuriozitet svega skupa, jedini, bar danas na ovome drugome regionalnom natjecanju mažoreta u Hrvatskoj, imamo jedini i mažoretana. Dakle, mušku mažoret, zapravo muškarca koji pleše. Ovo natjecanje ima veliku važnost kako u turističkom, tako i u sportskom smislu. Mislim da je dobar promidžbena stvar da se događa ovakve stvari u Imotskom. Za početak imali smo nekih sitnih organizacijskih problema, ali Bože moj, tu smo da ih rješavamo. Nadam se da nije zadnji put, da će biti još ovakvih prilika, pa možda i neko natjecanje nacionalno ili međudržavno. Svaka kategorija ima svoje zadane elemente koji se stupnjuju. Konačan sud donio je žiri od 7 sudaca na nacionalnoj razini. Za nas je najveća kazna nogomet bez publike. Svjesni smo dijela odgovornosti, no kažnjavati one koji na ispravan način bodre svoj klub zbog pojedinaca sigurno nije rješenje. Poručili su to iz Hajduka nakon što im je disciplinski sudac prve Hrvatske nogometne lige zbog nereda tijekom utakmice s Rijekom na Poljudu izrekao novčanu kaznu od 80.000 kuna te dvije domaće utakmice pred praznim tribinama. Zajedno trebamo raditi da se slične stvari ne ponove, ali to se neće riješiti bježanjem od problema. Hajduk bez publike nije Hajduk, niti će nogomet bez publike promijeniti stvari na bolje. Svjesni smo da u ovim okolnostima žalba nema smisla. Hajduk će nastaviti svim legitimnim sredstvima boriti se za čišćenje i ozdravljenje hrvatskog nogometa, jednako kao i osuđivati sve oblike nasilja neovisno tko ih počinio. Samo ispravan put može dovesti do ispravnog cilja, koliko god cesta bila duga. Stoji u Hajdukovom priopćenju reakciji na izrečenu kaznu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.